U Kolumbiji vođa Arukaa, Ruperto Chaparro Villafana, udružuje se s naučnicima kako bi spasili kritično ugroženu zvijezdanu noćnu harlekin krasaču. Moraju ujediniti autohtona i zapadna naučna znanja kako bi razumjeli ulogu žaba u jedinstvenom ekosistemu Sierra Nevada de Santa Marta, najviše priobalne planine na svijetu i svete zemlje Arukaa. Prema životnom ciklusu žabe određuje se vrijeme sadnje i ubiranje usjeva. Zato je ova vrsta glavna za njihov projekt u zajednici. Prvi narodi, čuvari prirode, zvijezdane žabe. Subota 17:30 na Al Jazeera.